dobio sam na poklon mango i zmajevo voć u ovoj aderid iz naše bašti. iz naše i sad malo da probamo kako je zmajevo voće dragon fruit prema legendi ko pojede zmajevo voće bude snažan kao zmaj i bljuje vatru, dobro meni ne treba da bljujem vatru ali volio bi da budem snažan i da vidimo i ono se ona još zove pitaja ili kraljevsko voće. Nazove se ono džaba kraljevskim voćem, malo podsjeća na kiwi. Vrlo aromatično, kažu da je ukusno. Dragon fruit zmajevo voć.